What? Треба сирить, козов. Da, ja sam se ovdje otkrio kako bi posmatrao fenomen povraćenja sunca. Taj fenomen se dešava 2-5 puta godišnje, ali vrlo rijetko se desi da se posmatra sa istog, da se može posmatrati sa istog mjesta. Tako smo mi iz Bosne i Hercegovine zadnji put 99. godine mogli da posmatramo povraćenje sunca. Ja sam vidjela crno, okruglo, krug crni i na tome mjesec bijeli. Ja sam vidjela isto tako crni krug i sa strane bijeli mjesec, to je bilo stvarno desno. Super izgleda i mjesec dolazi s desne strane i automatski pokriva sunce, što izgleda super i uglavnom vidi se pola mjeseca, pola sunca i s tim da je sad 99. S tim da je 99 je bilo 90% procenata, sad je 50%, ali dalje se super vidi i super izgleda i s profesionalnim folijama se još bolje vidi. Vidiš li? Ne mogu. Dobro sam skupila. Mora se jedna.